Branitelji grada Novske po 13. put obilježili svoj dan. Naime, gradsko vijeće Novske prije 12. godina, točnije 17. svibnja 2011. godine, odlučilo da novljanski branitelji kao svoj dan obilježavaju 28. lipnja. Jer je tog dana 1991. godine kod osnovne škole Novska postrojena novljanska satnija u kojoj je bio 131 dragovoljac. Danas smo se ovdje okupili kako bi se prisjetili prvog postrojavanja hrvatskih dragovoljaca u zbor Hrvatske narodne garde ovdje u Novskoj. Ali isto tako kako bi još jednom svima vama, dragi hrvatski branitelji, rekli jedno veliko hvala. Hvala na vašoj poniznosti, hvala na hrabrosti, hvala na žrtvi koju ste podnijeli, hvala na vašoj ljubavi prema domovini, ali i sigurnosti koje danas imamo, slobodi koje baštinimo. Prije 32 godine, nedaleko od ovog mjesta, postavljene su prve dobrovoljne snage na području tadašnje općine Novska, kako bi najhrabriji sinovi ovih krajeva, nakon pokrenutih demokratskih, političkih procesa, obranili hrvatsku samostalnost, neovisnost i cjelovitost. Danas se toga događaja sjećamo kao slavne povijesne činjenice i zbog toga slavimo Dan hrvatskih branitelja grada Novske. S područja grada Novske za današnju slobodnu Hrvatsku poginulo je 113 novljana. I to je ono što se nikada ne smije zaboraviti, ponovljeno je ovom prigodom. Povodom Dana branitelja grada Novske kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima u gradskom parku, brojna izaslanstva položila su vijence i zapalila svijeće. Kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima u gradskom parku održana je i molitva koju je predvodio arhidžakon Milan Vidaković, župnik župe Svetog Luke Evanđeliste. U sklopu Dana branitelja ulicama Novske prošao je i svečani mimohod. U njemu su bili pripadnici svih vojnih postrojbi koje su tijekom Domovinskog rata sudjelovale na novljanskom bojištu. Njima su se pridružili i pripadnici povijesne novljanske postrojbe te kravat pukovnije. Obilježavanju Dana branitelja grada Novske i ove su godine nazočili brojni gosti. U ime Sisačko-moslavačke županije tu je bio zamjenik župana Mihael Jurić. Današnji dan vam prvenstveno želim čestitati vama, najvećim herojima u hrvatskoj povijesti, vama hrvatskim braniteljima koji ste tih dana kao dobrovoljci stali u obranu domovine, domovine koje je hrvatski čovjek sanjao. Tu povijest morate pisati vi, koji ste aktivni sudionici tih događaja, jer ako ne budete pisali vi, pisat će netko drugi, a taj drugi neće pisati istinu. U ime Hrvatskog sabora i Ministarstva hrvatskih branitelja događaju je nazočio državni tajnik u tom ministarstvu Darko Nekić. Ministarstvo iz kojeg ja dolazim, Ministarstvo hrvatskih branitelja, ima jednu važnu zadaću, a ta zadaća je da sačuvamo uspomenu na domovinski rat. I upravo ovaj mimohod, ne samo ovdje u Novskoj, nego u svim krajevima Hrvatske imamo ovakve slične mimohode, polaganje vijenaca, postavljanje spomenika, obilježavanje obljetnica. To je važno kako ne bi zaboravili ono što je bilo 90. godina. U ime predsjednika Hrvatske vlade obilježavanju Dana branitelja grada Novske nazočio je ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić. Imate pravo ne samo danas nego svih 365 dana biti ponosni. Biti ponosni jer ste dokaz da hrvatsko srce nikad neće posustati u obrani suvereniteta svetog hrvatskog tla. I ovo sve što danas baštinimo zahvaljujući jemo upravo vama, vašem optimizmu, vašem nezdvajanju, nego hrabrosti i odlučnosti koju ste pokazali svakog onog dana, one presudne i sudbonosne 4 godine kada se stvarala Hrvatska država. Novska je svoj Dan branitelja obilježila i uz dvije izložbe. Jedna se odnosila na naoružanje i opremu, a druga na odore hrvatskih branitelja. Iz bogate arhive zbirke Sajko u Novskoj, a uz tu zbirku Sajko još su nam pomogli muzej
iz Pakraca, Muzej ratne vojne povijesti. Na izložbi su zastupljene odore i branitelja, hrvatskih vojnika i policije. Novska je i ovogodišnjim programom uz dan svojih branitelja pokazala kako se treba čuvati uspomena na tekovine Domovinskog rata, te da se one nikada ne smiju prepustiti zaboravu.